Živi zid je odradio svoj zadatak, deložacija više nema. Ovršni zakon je upravo naših djelovanja mijenjan i politika je počela migracije funkcionirati. Potaknuli smo mlade ljude da se aktiviraju, utjerali birače da promišljaju o politici na drugi način. Približili je narodu, sad je vrijeme da se naše i aktivističko i političko djelovanje podigne na višu razinu.